Pjesnik, esejista i prevodilac Josip Posti već gotovo 30 godina živi u Sloveniji. Sveukupno je objavio čak 270 knjiga, od zbirke pjesama Snokradica, Barbara i Barbar, Sarajevska knjiga mrtvih, Salomonov pečat, do prijevoda dijela Kosovela, Šalamuna, Jančara i drugih slovenskih autora na srpsko-hrvatski, odnosno bosanski ili kako kaže na jezik svojih uspomena. U Sloveniju je došao zbog ljubavi. Presudila je ljubav, mislim, s Barbarom koja je bila tajnica Društva slovenskih pisaca. Mi dva sva se sudarila 87. upravo na Krasu u Lipici. Kad je u Bosni izbio rat, svesrdno je pomagao književnicima u opkoljenom Sarajevu, u Ljubljani organizirao Sarajevske dane poezije, poučavao izbjeglu omladinu te gotovo bez budžeta izdavao zbirku knjiga Beskorica, Egzil, ABC. Najzanimljivije je to da sam ja objavio 50 knjiga svojih kolega i kolegica iz zatvorenog Sarajeva. No i književnik slovenskih korijena iz Bosne moraju zatražiti slovensko državljanstvo. Tako da sam neko vrijeme proživio da mi nije vrijedilo ništa, ni lična karta, ni pasoš, a to se dogodilo upravo kad su bili izbrisani. To znači da su mene izbrisali kao i ostale. Zahvaljujući ponajviše prijevodima i snažnoj uključenosti u kulturni prostor, izbris dobitnika najviših slovenskih literarnih priznanja nije trajao dugo. No pouka je jasna. Da li vjeruješ u politici kojoj nije vjerovati, jel? Kad bi mogao, i danas bi za svoje rodno mjesto izabrao Sarajevo, zbog sjećanja na odrastanje sa više kultura i običaja. No dodaje, niko od nas ne bira mjesto gdje će se roditi. Ali možeš izabrati mjesto gdje ćeš završiti. Pošto sam ja preveo i bavio se puno Srećom Kosovelom, sam se odlučio da i živim tu i ako bude sreće, tu i završim. Jel? U Tomaju je Kosovelu uz pomoć kipara i prijatelja Mirsada Begića postavio i spomenik. Tu, nedaleko sa druge strane granice s Italijom, nalazi se i mjesto odakle je Josipov slovenski djed za vrijeme Austro-Ugarske odselio u Bosnu. Tomaj je bio presudan i u tome što je nakon opširnog opusa na maternjem jeziku počeo pisati na slovenskom. Prva knjiga Kraški narcis je nastala tu. Barbara me je pustila, ona je išla na posao u Ljubljanu u ponedjeljak ujutro. U petak poslije podne se vratila, ja joj dao jedan kup papira i kad je pročitala rekla je ne vjerujem ti da si to napisao na slovenskom jeziku. Ja kažem vjerujem ti da ne vjeruješ jer sam ne vjerujem da mi je to uspjelo. Za svoj prvijenac na slovenskom Kraški narcis Osti je dobio Veronikinu nagradu i od tada stihove stvara samo na tom jeziku. Iako narušenog zdravlja u svojoj 72. godini još uvijek piše, prevodi, a ponajviše čita.